Dobrodošli u novo proljetno izdanje emisije Kornjer. Iako vrijeme nije bilo pogodno ovaj vikend, istarski klubovi pošteno su odradili svoje obaveze. Kao i uvijek do sada, u prvom dijelu emisije proći ćemo kroz rezultate i sažetke odigranih utakmica, a u drugom dijelu emisije upoznati ćemo novi klub. Uskoro ćete saznati o kome je riječ. Osamnaesto kolo treće HNL Zapad igrano je 2. travnja. Cres je u derbiju donjeg dijela tablice slavio s 3 pogotka protiv Nehaja, a naprijed je veliki bod upisao kod kuće odigravši 0-0 s Grobničanom. Jadranu gostima nije propustio uzeti 3 boda posljednjem Vinodolu. Novigrad je u Puli slavio velikim preokratom protiv Uljanika rezultatom 2:3. Buje na domaćem terenu pobijedio Rudare s minimalnih 1-0 golom Bojića. Crikvenica se nakon kiksa u prošlom kolu vratila pobjedničkom ritmu. Nastradao je Pomorac rezultatom 3:0. Isti broj golova zabila je Pazinka na svom terenu protiv NK Krka. Pogled na tablicu pokazuje vrlo zanimljivu borbu za vrh. Teško je reći koja će ekipa u konačnici osvojiti prvenstvo. Crikvenica bježi samo 1 bod ekipi iz Poreča, a Grobničan je propustio uhvatiti posljednji vlak te se sad nalazi na 3. mjestu s 37 bodova. Novigrad i Pazinka imaju po 31 bod te zauzimaju 4. odnosno 5. mjesto. Uljanik s 27 nalazi se na 6. mjestu, a potom slijede Rudar, Krk, Buje, Cres i Nehaj. Posljednje 3 momčadi su naprijed Pomorac i Vinodol. Lista strijelaca se od prošlog kola nije promijenila, Pilčić iz Grobničana je i dalje na vrhu sa 17 golova, ali pomalo ga stiže Ivetić koji se golom u ovom kolu popeo na ukupno 14. Mašić je također zabio gol pa je povećao svoj konto na 10 golova. Buršić i Prtenjača imaju po 9. Devetnesto kolo treće HNL Zapad donosi nam dvoboj Krka i Nehaja. Veliku utakmicu koju ćete imati priliku pogledati uživo preko našeg YouTube kanala gledat ćemo u Labinu gdje Rudari dočekuju odličnu Pazinku koja ima 6 bodova više. Novigrad put samopouzdanja dočekuje lidera prvenstva, a mi se nadamo da ćemo tu utakmicu moći pogledati uživo jer nas na terenu očekuje prava borba za nove bodove. NK Buje ide na Veli Jože kod drugoplasiranog Jadrana, a Uljanik će svoju sreću okušati kod Nehaja. Derbi Začelja igraju Vinodol i Pomorac. Očekujemo utakmicu ekipa koje nemaju što izgubiti, pa gledatelji s nadom očekuju puno golova. Grobničan će nakon prosutih bodova na svom terenu igrati protiv NK Cresa. Treću HNL Zapad otvaramo utakmicom između Buja i Rudara. Utakmica koja je nosila veliki ulog za obje ekipe u konačnici je završila minimalnom pobjedom domaće momčadi. 18. kolo je tako za NK Buje bilo sretno što im je donijelo 9. poziciju na tablici. Sami start utakmice ponudio je nešto mirniju utakmicu što je sasvim razumljivo s obzirom na rizik koje su ekipe morale preuzeti, a potom su uslijedile odlične akcije obje momčadi. No, već nakon 16 minuta na scenu stupa Krizmanić Massimo koji s nekih 30 metara snažno gađa, no lopta prolazi tik pored vratnice gostiju. Odmah u 30. minuti prilika na drugoj strani. Rudari izvode korner nakon kojeg lopta dolazi do Ivana Macana, no lak je to plijen za Milanovića. Ovakve šanse Macan rijetko promašuje. 4 minute kasnije, crno-zelena desetka, Bojić Mihajlo, dovodi svoju ekipu u vodstvo. 2 šuta, 2 odbijanca, potom odlična varka Krizmanića u desnu stranu i šut. 3. odbijanac, onaj od Tonija Macana, završava na kopački Bojića, za Vuje 1, Rudar 0.
isti igrač u 46. minuti ponovo se nalazi u dobroj prilici. Ovog puta lopta je prešla preko noge i završava u mreži, ali onoj s vanjske strane. Buje su u drugom dijelu utakmice prebacili u višu brzinu, pa tako u 53. minuti vidimo novu šansu. Peroša Erik asistira za nedopustivo usamljenog Stritara, ali grešku obrane Rudara popravlja Macan. Bacili su gosti sve karte u napad, a to je onda omogućilo domaćinu nove prilike. Zadnju takvu upisujemo u 90. minuti, kada strijelac jedinog pogotka Mihajlo Bojić ne uspijeva matirati sjajno postavljenog Macana. U odbijenoj lopti uspješni popravni ispit Miličevića u zadnji trenutak spašava Božićević. Buje je ovom pobjedom izašao iz negativnog rezultatskog minusa od 3 utakmice bez pobjede, dok je Rudar upisao prvi poraz s novim trenerom u ovoj sezoni. Utakmica 18. kola 3. HNL Zapad između Uljanika i Novigrada zbrojila je čak 5 golova uz mnoštvo odličnih akcija i prilika unatoč teškom terenu i kišovitom vremenu. Uljanik je priželjkivao pobjedu na krilima dobrih rezultata, no nešto se ipak pitalo i goste iz Novigrada. Mreže su mirovale do pred sami kraj prvog poluvremena, kada se mladi Trešnjić izborio između dvojice branića i lobom matirao Frigana na golu gostiju. U 57. minuti zanimljiva situacija. Veličković neoprezno radi prekršaj na sredini terena, a glavni sudac Dizdarević Amel pokazuje drugi žuti karton. Unatoč igraču manje, plavo-bijeli povećavaju vodstvo iz kornera u 68. minuti, kada se potpuno sam našao Žiković Noel. Nakon tog pogotka, domaćin kao da je ubacio u nižu brzinu, a gosti shvatili da nemaju što izgubiti. Taj se rizik isplatio već 4 minute kasnije, kada Salihić na gotovo identičan način zabija za 2-1. Izjednačenje na utakmici djelo je Budana u 75. minuti. Šut sa 16 metara, lopta se odbija domaćeg igrača i vara Kraljevića na vratima Uljanika. Uljanik Novigrad 2-2. Gosti su potom, nošeni euforijom, nastavili napadati gol brodograditelja, te u konačnici odličnom akcijom u 83. minuti upisali veliku pobjedu na teškom gostovanju. Precizan je bio Jukić Teo. Novigrad je ovom utakmicom ostao na 4. poziciji sa 31 bodom, koliko ima i petoplasirana Pazinka. S druge strane, Uljanik je propustio veliku priliku približiti se na samo bod za ostatka Pazinki i preskočiti upravo Novigrad. Pretendent na naslov bio je prejak za posljednju plasiranu momčad lige. Vinodol Jadran 1-3. Jadran dobro otvara utakmicu. Slobodan udarac izvodi Al Tarvan i gosti stižu u vodstvo u 19. minuti. Jadran ide u kontru. Ivetić je bio brz i precizan. U 25. minuti Jadran vodi 2-0. Desetak minuta kasnije Jadran je mogao povećati vodstvo i riješiti utakmicu. No vratar Godinić je obranio penal Sumiću. Golman u Vinodola, to je 5. obranjeni penal ove sezone. Pred kraj poluvremena utakmica ulazi u neizvjesnije vode. Vinodol je na korneru. Željko Tomić ubacuje loptu, a efektno zabija Duje Zrilić 2 minute prije odlaska na odmor. Jadran je riješio utakmicu 78 minuti. Strijelac je Lepinica. Dosta teška utakmica, težak teren. Jadran Poreš, odlična ekipa. Na brzinu smo nekako zabili ta dva gola. Opet dobivamo golove na neke velike naše greške. Nakon toga penal, bodu Marino Godinić brani penal, 4. u nizu. Vraća nas, ajmo reći, nekako malo drži nas u igri. Zabijamo zadnju minutu gol za 2-1. I drugo poluvrijeme smo čak opasniji od Jadrana. Imamo par šansi za izjednačenje i na kraju nas iskontriraju i dali smo gol za 1-3. Ali dobro, čestitam Jadranu na 3 boda.
Evo, ova utakmica bila čvrsta. Prvo poluvrijeme smo bili, ja mislim, dominantni, iako su imali oni neke prilike, ali mislim da smo dominirali većinom utakmice. I jako su dobra ekipa, iznenadili su nas. Žao mi je da su na tom takvom mjestu kako jesu, ali evo, mi se borimo za prvo mjesto, tako da očekujem da ćemo sljedeću utakmicu. Vjerojatno najizjednačenija je ona četvrta liga skupine Rijeka. Bilo je to kolo domaćina u kojoj su slavili svi osim NK Borca, koji je na svom terenu podijelio bodove s posljednjom ekipom prvenstva. Gospić je slavio protiv Novalje rezultatom 2:1, a veliku pobjedu ostvario je Veli Vrh s visokih 3:0 protiv Klane. Medulin je s 1:0 sa svog terena ispratio Otočac, a istim rezultatom slavila je i NK Lokomotiva protiv Rovinja. U Kraljevici odigrala se odlična utakmica u kojoj je domaća ekipa u konačnici ipak slavila protiv Fažanske Mladosti s 2:1. Nakon derbija između Medulina i Otočca, dvije ekipe iskočile su na vrhu tablice s 33, odnosno 32 boda. Kraljevica se nada osvojiti prvenstvo, no nešto će se pitati i Medulin. Otočac je na trećem mjestu s 26 bodova, a potom slijede Mladost, Gospić, Lokomotiva, Veli Vrh, Klana, Borac i Novalja, koji dijeli samo 3 boda. Upravo zato ova liga i nosi titulu vrlo zanimljivog prvenstva u kojem svatko može pobijediti svakoga. Na dnu nema promjena, 3 ekipe koje dijeli 4 boda. Nakon ovog kola Pičuljan je povećao vodstvo za 1 gol te sada na kontu ima 11 ispred neumoljivog Ahmada Šerbinja s 9 te Duka Đina i Franka s 8 golova. Slijede Kustić iz Novalje te Radović iz Medulina sa 7 golova. 19. kolo ponovo nam donosi sudar sjajnih ekipa. Niz zanimljivih dvoboja otvaramo susjednim derbijem između Mladosti i Medulina. Njihove utakmice uvijek se igraju na nož, pa nam ostaje vidjeti koja će ekipa biti sretnija i spretnija. Slijede Klana i Novalja te Omišalj i Gospić. Točac će dočekati Veli Vrh. Biće to tvrda utakmica, a mi prognoziramo više od 3 pogotka. Rovinj će na svom terenu igrati protiv lidera Kraljevice, dok će se Borac boriti protiv Lokomotive, koja mu bježi samo 2 boda. Pregled četvrte lige skupine Rijeka otvaramo derbijem kola koji se na Velom Vrhu igrao između istoimenog kluba i NK Klana. Bila je to utakmica koju domaćin jednostavno nije smio izgubiti. Kako bi rekao kolega Uravić, Veli Vrh je u posljednja 2 poraza pokazao solidan nogomet, no solidnih predstava se u ovom prvenstvu ne preživljava. Utakmicu su šansom bolje otvorili gosti. Po vrlo kišovitom vremenu, Plava Sedmica odvažila se na šut s 20 metara, no nedovoljno precizno da bi se ugrozilo vrata Vujice. Opasno je po Klanu moglo biti u 34. minuti. Odlični Fotios sjajno čita igru i odmah nakon što je njegova ekipa uzela posjed lopte, utrčava po desnoj strani iza obrane Klane. Jedan korak više i golman Lučić pravovremeno uzima loptu. Ovo su prilike koje se u ovakvoj konkurenciji klubova jednostavno moraju iskoristiti. Na početku drugog poluvremena glavni sudac Halijović iz Umaga sudi kazneni udarac za Veli Vrh. Kapetan momčadi Bakjac šalje golmana u lijevu stranu, a loptu u desnu za rezultat 1:0. Mreže su potom mirovale sve do 85. minute kada Kunić matira Lučića nakon nespretne reakcije gostujuće obrane. Dvije minute kasnije, konačnih Veli Vrh 3, Klana 0 postavio poludrugovac nakon što je ostao potpuno sam na 5 metara.
Veli Vrh je ovom pobjedom došao do 7. mjesta tablice, a u idućem kolu čeka ga još jedan težak ispit. Ovog puta gostovanje u Otočcu kod treće momčadi prvenstva. Klana će ovaj poraz pokušati što prije zaboraviti, pa se tako okreće idućem dvoboju protiv Novalje na svom terenu. Prvu županijsku nogometnu ligu otvaramo pregledom 18. kola u kojem je odigrano 7 utakmica. Veliku i za sada prvu pobjedu prvenstvu ostvarili su igrači Muntića koji su rezultatom 4:1 pobijedili favorizirani Žminj i tako priredili veliko iznenađenje. U izravnom prijenosu na Sempre Qui YouTube kanalu pratili smo pobjedu Fontane protiv Rapca s 1:0. Smoljanci Sloboda upisali su na krilima hat-trika Matije Mišana visoku pobjedu na svom terenu protiv Jedinstva Omladinac. Rezultat je bio 5:1. Potpičan je dočekao Mladost iz Rovinjskog Sela, a bolji su ipak bili gosti rezultatom 2:1. Ližnjan je s pokerom u mreži ispratio domaćina Istru i Stara uz odličnog Kontošića s 2 gola, dok je Iskra također u gostima pobijedila Istru iz Pule. Bilo je 1:3. Lider prvenstva nastavlja dobre igre, a ovog je puta bio bolji od Vrsara s 2:0. Značajnu ulogu u pobjedi odigrao je talentirani Imširević. Banjola je na prvom mjestu s 47 bodova, dok 7 manje ima Fontana. Ližnjan je na trećem mjestu i nada se posrtaju spomenute Fontane. Smoljanci Sloboda ne znaju za poraz, što je ovom klubu omogućilo čvrstu 4. poziciju na tablici. Slijede Istra iz Pule, Iskra, Žminj i Mladost iz Rovinjskog Sela, koje dijele samo 4 boda. Posljednji je i dalje Muntić, koji je ovo kola upisao prve bodove u prvenstvu. Listu strijelaca predvodi Damjanić iz Žminja sa 16 pogodaka, a slijedi ga Krasnići iz Iskre. Treće mjesto drži Žulić iz Žminja s 12 golova, a ne propustimo spomenuti i dvojac Kastrati i Prenc s 11 golova. U idućem kolu očekuju nas brojni zanimljivi dvoboji. Prvi se u subotu susreću Rabac i Žminj, te Vrsar i Istra iz Pule. Zanimljivo, sve 4 momčadi su u posljednom kolu upisali poraze, pa će u ovom tražiti izlazak iz negativne forme. Lider prvenstva ide na posljednji Muntić. Hoće li Fenjeraš prirediti još jedno iznenađenje ili će Banjoli nastaviti pohod na titulu osvajača? Ostaje nam za vidjeti u nedjelju 10. travnja. Istra i Stara gostuje kod favorita Istra iz Pule, dok će Jedinstvo Omladinac dočekati Fontanu. Mladost će ugostiti 4. ekipu prvenstva, Smoljanci Sloboda, a pregled iduće kola zatvaramo najavom utakmice između Ližnjana i Potpična. Utakmicu prve županijske nogometne lige između Banjola i Vrsara obilježili su ne samo golovi, već i brojne šanse, ali i žuti i crveni kartoni. Već od samog starta utakmice, Banjole su pokazale zašto s pravom računaju na prvo mjesto lige. U 35. minuti igrač s brojem 6, Lukezi David, nakon pomalo nespretne reakcije obrane Vrsara, zabija iz blizine za vodstvo domaćina. Samo 6 minuta kasnije, Banjole odigravaju sjajnu akciju. Salihovića su gosti pustili samog na svojoj polovici, a kada to učinite, možete očekivati opasnu loptu u prostor. Lopta dolazi do Božićevića, koji nesebično na drugoj stativi pronalazi Imširevića za povećanje vodstva. Veliku priliku na utakmici NK Vrsar je imao u 47. minuti, kada odlučnu loptu u prostor ne uspijeva iskoristiti Bošnjak. Na pravom je mjestu Rešidović. Točku, nakon koje više nema povratka, mogli smo vidjeti pred kraj utakmice kada glavni sudac Pejkunović pokazuje drugi žuti Matoševiću zbog povlačenja suparničkog igrača za dres. Napomenimo i da je spomenuti igrač mirno napustio teren za igru te odmah nakon utakmice ispričao se sucu i igraču zbog nastale situacije. Lider prvenstva u idućem kolu dočekuje zadnju momčad NK Muntić, koji je u ovom kolu upisao svoje prve bodove.
Razlika između ova dva kluba je trenutno čak 44 boda. U izravnom prijenosu na Semprekvi YouTube kanalu mogli ste pratiti dvoboj Fontane i Rapca. Domaćin je lovio nova 3 boda, dok je oslabljeni Rabac na put krenuo bez stožernih igrača. U takvoj situaciji bolje su se snašli domaći dečki, no odličan otpor pružili su igrači u crno-bijelim dresovima. Otvaranje iz snova za Fontanu djelo je Banića nakon što ga je srušio Uhač. Najstrožu kaznu odmah je pokazao glavni sudac Šekuljica Dalibor. Banić precizan za 1-0. Do kraja poluvremena Fontana je nastavila pritiskati i stvarati šanse. Jedna od takvih prilika otvorila se u 28. minuti kada Salković tuče iz daljine. Dojam je da je ipak nedostajalo malo preciznosti. Iduća prilika izmamila je brojne pozitivne komentare na račun domaćih igrača. Prvo se Dujanić sjajnim pokretom tijela oslobodio svog čuvara te snažno pogodio stativu, a potom se ukazao i Salković sa 16 metara, ali spreman je na to bio Terzić na vratima Vrsara. Ovom je pobjedom Fontana zadržala drugo mjesto na tablici iza vodećeg NK Banjole. Zavratio je Puše Ližnjan sa samo 2 boda za ostatka. Iduće kolo Fontana ide na noge Jedinstvo Mladinac. S druge strane, Rapcu je ovo 3. poraz u posljednjih 5 utakmica, pa će negativan niz pokušati ispraviti u idućem kolu protiv uvijek neugodnog Žminja. Derbi ovog kola odigrali su NK Istra iz Pule i NK Iskra. Favorizirana Istra imala je priliku ostati na jednak broj bodova kao i NK Smoljanci Sloboda, no u konačnici je ipak podlegnula pritisku. Prvi gol pao je već u 9. minuti. Gosti su poveli preko Krasničija nakon greške na sredini terena. Odlična reakcija iskrenog napadača. Mreže su potom mirovale sve do početka drugog poluvremena kada isti igrač povećava na 2-0. Nakon duge lopte, Krasnići sam izbija pred Tomislava Čaju koji ne uspijeva zaustaviti novi pogodak. Za smanjenje vodstva zaslužan je Vijatović Robert. Šehić Edin dosuđuje opravdani kazneni udarac, a ranije spomenuti zeleno-žuti igrač pogađa sami kut gola. Konačnih NK Istra Pula 1, NK Iskra 3 postavio je Jašarević u 65. minuti. Precizan udarac za 3 boda gostiju. NK Istra iz Pule ovim je porazom zadržava 5. poziciju na prvenstvenoj tablici, 3 manje od NK Smoljanci Sloboda i s jednakim brojem bodova kao i protivnik u ovom kolu. U idućem kolu domaćin ide u Vrsar kod istoimenog kluba, a Iskra će dočekati još jednu Istru, ovog puta onu iz Stara. Istra iz Stara ugostila je 3. momčad prvenstva NK Ližnjan. Iako se očekivala tvrda utakmica s malo golova, ove dvije ekipe pokazale su sjajnu igru u kojoj je 100 gledatelja doista moglo uživati. Ližnjanju je ova utakmica puno značila kako bi se približili Fontani i ostali u trci za vrh tablice, a u tome su konačnici i uspjeli. Već u 9. minuti daša genijalnosti pokazuje mladi Kontošić. Bijela devetka ispratila je akciju na drugu stativu i lagano zabila na prazan gol. No, da mu je i glava jaka strana, Kontošić pokazuje samo 2 minute kasnije kada odigrava dupli pas, tuče sa 16 metara, a onda ponovno prati akciju na drugu stativu i visoko skače za rezultat 2-0. Špica Ližnjana, Balde Dino, u 19. minuti povisuje lijevom nogom za 3-0. Ništa nije mogao Matošević, koji se odlično postavio, ali bolja je bila desetka Ližnjana. Konačni rezultat djeluje Jelenića u 45. minuti utakmice, kada prvo varkom šalje branića domaćih u jednu stranu, a onda desnom nogom neobranjivo pogađa prvi kut. NK Ližnjan 4, Istra Tar 0.
Ližnjan u idućem kolu na svom terenu igra protiv 12. momčadi NK Potpičan, dok će Istra i Stara ići u goste Vrsaru. Utakmicu 18. kola prve županijske nogometne lige između Smoljanci Sloboda i Jedinstvo Mladinac pratili smo s velikom pažnjom budući da se očekivala prava golijada, a u tome u konačnici i nismo pogriješili. Domaćin i dalje puca na sami vrh tablice, a gosti su jedina ekipa prvenstva koja u ovom proljetnom dijelu upisala samo poraze. Odlično otvaranje domaćina za prvi gol na utakmici rezultat je akcije koja se odigrala na Matiju Mišana. Njegov prvi gol na utakmici za 1-0. Pred sami kraj prvog poluvremena, najbolji igrač utakmice, ranije spomenuti Matija Mišan, ponovo zabija. Ovog puta neobranjivo gađa iz kaznenog udarca. U drugom dijelu utakmice domaćin je još dodatno pojačao tempo. To je rezultiralo novim golom i potpunim raspadom sistema kod gostiju. Ovog puta gol je neobranjivo pogodio odlični Furlanić u 50. minuti. Macan je 11 minuta kasnije povisio na 4-0 preciznim udarcem. Ništa nije mogao do tada solidni Katičić. Zbog tehničkih poteškoća nismo zaprimili peti gol domaćina. Prava je to šteta s obzirom da se radi upravo o trećem pogotku Matije Mišana u 75. minuti. Konačnih NK Smoljanci Sloboda 5, NK Jedinstvo 1 postavio je počasnim zgoditkom Miširević u 83. minuti. Perković na golu koja je ušao umjesto prvotimca Tomišića u ovoj situaciji nije mogao spriječiti gol. NK Smoljanci Sloboda su zadnji poraz u prvenstvu pretrpjeli 11. studenoga prošle godine, pa se s pravom nadaju novim bodovima u nastavku lige. S druge strane, 11. ekipa prvenstva, NK Jedinstvo Mladinac, u idućem kolu dočekuje drugoplasiranu Funtanu. 18. kolo druge županijske lige bilo je prepuno vrlo zanimljivih rezultata. I dok je Puris puno teže od očekivanog svladao Štinjan rezultatom 1:0, Višnjanju derbiju kola svladao Vodnjan pomalo iznenađujuće visokim rezultatom od 5:1 i na taj način skočio na 7. mjesto. Umag je protiv Almandona upisao visoku pobjedu, završilo je malo nogometnih 8:2. Petrovija je priredila najveće iznenađenje kola pobjedivši lidera prvenstva Arne Peruški kojima je ovo bio treći poraz u nizu. Kanfanar i Brton Iglanova Vas podijelili su bodove rezultatom 1:1, a Dajla je slavila u gostima kod Kaštelir Labinci s 0:1. Najvišu pobjedu od svih županijskih liga upisao je Buzet protiv Plomina. Čak 10 golova zabili su Buzećani dečkima iz Plomina. Prednost Arne Peruški se do prije 3 kola činila nedostižnom, no to se već nakon idućeg kola može promijeniti. Lider prvenstva ima 40 bodova, a za vrat mu puše odlična Dajla s 2 manje. Umag s 33 i Kaštelir Labinci s 30 bodova vode veliku borbu za treće mjesto. Na sredini tablice slijede ekipe Višnjana, Buzeta, Vodnjana, Purisa i Brton Iglanove Vas. Dijela ih samo 4 boda. Plomin je na 10. mjestu s 21 bodom, a Petrovija i Štinjan prate s 20, odnosno 19 bodova. Posljednje dvije ekipe su Kanfanar s 15 te Valbandon s 13 bodova. Na listi strijelaca došlo je do promjene. Brombara je preuzeo vrh od Kruškića iz Vodnjana, a tu su i opasni Jašarević te vrlo nezgodni Matošević s 12 golova. Na trećem mjestu s 10 golova nalaze se Banko i Modrušan. 19. kolo druge županijske nogometne lige bit će vrlo zanimljivo. Prvenstvo otvaraju Vodnjan i Kanfanar, te Štinjan i Arne Peruški. Zanimljivo, od ove 4 momčadi u prošlom je kolu samo Kanfanar osvojio bodove. Buzet će dočekati preporođenu Petroviju, koja se nada novim bodovima, dok će posljednji Vabandon, težak poraz i prošlo kola, pokušati isprati protiv Višnjana. Plomin će ugostiti favorizirani Umag, a drugo plasirana momčad Dajla
nastavlja loviti prvo mjesto protiv Purisa. Biće to zahtjevna utakmica za domaćina. Posljednju utakmicu odigrat će Bertoniga Nova Vas i Kašteli Robinci. 18. kolo druge županijske nogometne lige ponudilo je dvoboj dvije sjajne ekipe, NK Višnjana i NK Vodnjana. Igralište Pineta bilo je poprište čak 6 golova. Prije ovog kola ekipa Višnjana imala je 23 boda, a Vodnjana 25, pa smo s pravom očekivali odličnu utakmicu. U samom startu prvi prijete gosti. 6. minuta obilježena je golom Patrika Barišića, u kojoj akciji je spomenuti igrač prvo i sam zastao misleći da je u zaleđu, a potom ubacio 6. brzinu i postigao pogodak. No, domaći se nisu predali. U 12. minuti gol za 1-1 dijelo je Pulina, koji si odlično glavom gura loptu u prostor i prizemnom loptom Matira Radolovića. Za vodstvo Višnjana pobrinuje se Pavletić u 24. minuti. Golman gostiju nespretno reagira, lopta dolazi do spomenutog strijelca koji nije imao težak zadatak. Višnjan 2, Vodnjan 1. Isti igrač u 40. minuti povisuje rezultat kada Čović atraktivno promašuje loptu, Radulović na kratko popravlja stvar, no lopta ponovo dolazi do Pavletića za 3-1. U 69. minuti Banko se našao na pravom mjestu u pravo vrijeme. Domaći igrači u želji da očiste loptu ispred svojih vratiju dodaju Banku za 4-1. Pulin Roni postigao je u 72. minuti i svoj drugi pogodak na utakmici. S 12 metara gađa mrežu Vodnjana. Radolović je tako po peti put morao vaditi loptu iz svoje mreže. Višnjan je ovom visokom pobjedom došao do 5. mjesta tablice, pa će pun samopouzdanja u idućem kolu ići kod Fenjeraša Valbandona. Vodnjan će pak, nakon ovog gorkog poraza, svoje bodove tražiti na domaćem terenu protiv Kanfanara. Pregled 13. kola treće županijske nogometne lige skupine Sjever počinjemo dvobojem Vižinade, koja je petardom ispratila Babići, koji su uspjeli zabiti samo 2 gola. Momjan je svoju treću poziciju na tablici zacementirao pobjedom od 3-1 protiv Livade. Dinamo je sa 6 golova u gostima 3 boda uzeo Grožnjanu Oprtalj, dok je posljednja Mojela prvu pobjedu ostvarila protiv Savudrije. Rezultat je bio 2-3. Marušići i Galeb odigrali su odličnu utakmicu u kojoj je domaćin ipak bio bolji s 2-1. Vodeći Dinamo bježi Vižinadi 2 boda. Obje momčadi igraju odlično, pa će o pobjedniku prvenstva odlučivati samo nijanse. Treći Momjan nema konkurenciju, ali se zato velika borba vodi za 4. mjesto između Babići i Marušići. Slijede potom Livade, Savudrija i Grožnjan, koje dijeli samo 1 bod. Galeb je pretposljednji, a slavljenik u ovom kolu NK Mojela drži zadnju poziciju. Nakon ovog kola na listi strijelaca izdvojio se Vidaković s 12 golova, a slijedi ga trojac Nesimi, Ragač i Ritoša s 11 golova. Pasar iz Momjana prikrio se s 9 golova i prijeti navedenoj četvorici igrača. 14. kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever otvara NK Babići na svom terenu protiv NK Grožnjan. Biće to odlična utakmica u kojoj će gosti tražiti izlaz iz negativnog rezultatskog niza. NK Mojela gostit će treće plasiranu ekipu Momjan, koji je, budimo realni, ipak favorit u ovom dvoboju. Lider prvenstva nada se novim bodovima protiv perspektivne ekipe Savudrije, a Galeb će dočekati drugu ekipu prvenstva NK Vižinadu, koja ne zna za poraz u ovom proljetnom dijelu. Posljednji dvoboj je ujedno i derbi sredine tablice. Marušići idu na noge u Livade, a koja će ekipa pokazati se uspješnijom ostaje nam za vidjeti 10. travnja od 16:30.
15. kolo 3. županijske nogometne lige skupine Jug počinjemo pregledom dvoboja koji se nije odigrao i to one između Valdebeka i Barbana zbog zdravstvenih problema igrača. S druge strane, 4 gola palo je na utakmici između Raše i Peroja, rezultat je bio 2-2. Jedan gol više zabili su Manja dvorci te tako slavili protiv Cementa rezultatom 3:2. Jedinu pobjedu u gostima ostvarila je Galižana protiv Poleta. Rezultat je u konačnici bio 0-1. Na tablici Marčana i dalje drži vrh s 32 boda, a slijedi ga Peroj s 3 manje. Manja dvorci se nalaze na 3. mjestu s 23 boda, jednim više od 4. ekipe prvenstva NK Galižana. Raša i Cement imaju jednak broj bodova, a potom slijede Polet i Valdebek s 14, odnosno 13 bodova. Barban i Šišan nalaze se na posljednje dvije pozicije. Listu strjelaca i dalje predvodi Vučetić iz Peroja s 15, a slijedi ga Mulabdić iz Raše s 13, te Dragišić iz Marčane s 10 golova. U 17. kolu očekuje nas dvoboj Šišana i Manja dvorci. Gosti su favoriti, no Šišan je tvrda ekipa koja može prirediti iznenađenje. Barban će na svom terenu dočekati lidera prvenstva Marčanu, dok će drugoplasirani Peroj pokušati uzeti bodove ekipi Valdebeka. Galižana i Raša posljednji su par i slobodno možemo reći derbi kola, s obzirom da je između ove dvije ekipe razlika samo 3 boda. Idućeg tjedna nastavlja se i Kup Istre. U osmini finala priključuje se istarski klubovi koji nastupaju u 3. HNL Zapad. Organizacija utakmica pada na niže rangirane klubove koji će tako dobiti prednost domaćeg terena. U prvoj utakmici susreću se susjedi NK Potpićan i NK Pazinka. Potom slijedi odličan dvoboj u Fontani kojeg ćete imati priliku vidjeti u izravnom prijenosu na YouTube kanalu Sempre Qui Streamsa. Gost će biti Momčad Buja. Dajla i Novigrad treći su par kupa, a vidjet ćemo još i utakmicu Kanfanara i Uljanika, te Velog Vrha i Jadrana iz Poreća. Ližnjan će imati težak zadatak protiv Rudara, a sjajna utakmica zasigurno nas očekuje u Umagu, gdje gostuje lider prve županijske nogometne lige NK Banjole. NK Iskra sučelit će svoje snage protiv NK Smoljanci Sloboda. Ne zaboravimo napomenuti kako je Kup Istre obvezan za sve seniore u županiji osim Istre 1961 koji ima pravo izravnog nastupa u Kupu Hrvatske. Također podsjetimo, branitelj naslova je Uljanik koji je prošle godine na Aldo Drozini pobjedio NK Rudar. Taj je susret na ovoj stranici pratio rekordan broj gledatelja i zato vam hvala na tome. Treća emisija Kornera odvela nas je u posjet klubu koji bilježi odlične rezultate u premijernoj 4. HNL skupine Rijeka. Nogometni klub Veli Vrh svoje zborno mjesto našao na Monte Grande, jednom od brežuljaka Pule, s kojeg se pruža predivni pogled. Ovaj klub svoju nogometnu povijest počeo je pisati još prije 45 godina, točnije 1975. Od tada pa sve do danas klub se razvija na igralištu Tivoli. Prvi predsjednik kluba bio je Anton Bijažić, a prvi trener legendarni Bruno Krstulović Pipo. Mnogi će danas reći kako je najzaslužnija osoba za popularizaciju nogometa na Velom Vrhu legendarni predsjednik Željko Zgrablić koji je ostavio neizbrisivi trag. Klub je u zadnjih 20 godina većinom bio član županijskih liga, a od 2021. je ušao u viši rang te sada nastupa u 4. HNL skupine Rijeka. Nesumnjivo, najveći uspjeh u povijesti kluba je ulazak u 16. Kupa Hrvatske, kada je u domaćoj utakmici izgubio protiv zagrebačkog Dinama. Bila je to utakmica u kojoj je 2000 gledatelja pratilo svaki pokret tada nepoznatog Livakovića, Sose, Olma i Ćorića. Spektakularni ambijent ostao je zapamćen u srcima navijača, a potaknuti velikim rezultatom, klub je zacrtao i velike ambicije.
Zbog takvih ambicija, danas na Tivoliju gledamo jednu od najbrojnijih nogometnih škola u Istri koja okuplja troznamenkasti broj djece. Omladinski pogon broj 3 kategorije, mlađe i starije pionire te juniore, uz poznatu školu nogometa koja opisuje nove talente do 7. godine života. Ne zaboravimo spomenuti i da su obje kategorije pionira osvojile prvo mjesto u Županijskoj ligi 2018. na 2019. Mi smo se, kako to i biva, podružili s trenerima koji ne skrivaju zadovoljstvo da u ovako zdravim uvjetima svoje znanje prenose na neke nove generacije. Evo, dragi gledatelji, s nama se na terenu Tivolija nalazi Ante Škaro, igrač Velog Vrha seniora i trener omladinskih pogona. Pa evo, drago nam je, Ante, možeš malo opisati svoju karijeru tu u Velom Vrhu i kao trener i kao igrač. Prije svega dobar dan gledateljima i vama. Ovo se desilo nenadano, ono što ja igram i što treniram dvije kategorije u Velom Vrhu. Uglavnom, bavim se nogometom cijeli život, igrao sam prvu ligu za Istru 1961, ali kad sam tek kretao u nogomet, sam bio u prvim onim kategorijama, najmlađim sam bio na Velom Vrhu i na kraju opet se vratim ovdje. Ništa, samo da kažem, evo, završio sam kineziološki fakultet u Splitu sa usmjerenjem nogometa, s time sam dobio licencu A, odnosno nogometnog trenera, i trebalo mi je neka mogućnost, kako bih vam objasnio, nekakvog staža. I to sam dobio prilikom, znači, zvao sam gospodina Peru i rekao je da ako želim da se mogu ovdje doći, da mogu uzeti kategorije, ako želim, ako hoću to prihvatiti. I kroz to sam dobio tu licencu koja mi je prijeko potrebna. I evo, uzeo sam ove dvije kategorije, odnosno ove mlađe pionire, to je uzrast, ja mislim, u 12. U kojim se kategorijama radi? U 12, ja mislim da ovo, i ovi najmlađi su u 7, koliko znam. Neki imaju malo više godina ili 8 godina, ali većinom je to 6-7 godina, tek početnici. Evo. Kako te ta djeca slušaju? Ti si jako mlad trener, inače su treneri većinom stariji, pa, koji se više ne bave nogometom. Je, istina. Autoritet nekakav. Istina, da. Pa ne znam, prvi par tjedana, pogotovo sa najmlađim uzrastima, je bilo najteže. Dakle, bilo je pakleno. Evo, imam jednog trenera dole, znači dvoje nas je, Grga, on je malo stariji, on je nekako, ajmo reći, malo veći autoritet, ja sam više prijatelj njima. Ali evo, kroz mjesec dana, dva, sve smo se upoznali i djeca počela se slušati, pogotovo ovi su bili kaos, ali stvarno s vremenom i sa rezultatima, naravno, su shvatili da ima nešto od toga ako budu slušali, ako rade kako Bog zapovijeda. I evo, stvarno, prvo, evo, ne znam, nešto nevezano, ali prvu polusezonu su stvarno bili, ne znam, i bilo ih je malo na treningu, to prvo. Drugo, nisu imali dobre rezultate, što je najmanje bitno u ovom uzrastu, ali dečki kad gube počnu plakat, ne žele dolaziti na treninge. Naravno, ako pobjeđuju, ako se druže i ako je dobra atmosfera, da će češće i rađe dolaziti u klub. I ja sam ih uzeo, ja mislim, u 11. mjesecu. Tad su stvarno imali puno poraza, ja mislim da su imali skoro možda 4 boda u čitavoj polusezoni. I evo, sad smo odigrali prve 3 utakmice druge polusezone i imamo odmah sve 3 pobjede. Dakle, kroz rad, stvarno dobar rad, evo, nije da želim ništa govoriti za sebe, već za njih najviše, jer su počeli stvarno slušat, počeli su upijat ono što im želim prenijeti i evo, kažem, došlo je do izražaja taj rezultat, što je, kažem, opet, najmanja stvar, ali zbog tog se igra, ajmo reći, nogomet. Znači, okay. Ti si u ovim uzrastima nekako i trener i roditelj. Tako bi se rekao, ali to ne želim prenijeti njima u glavu. Želim biti više kao prijatelj, ne kao roditelj, da im naređujem šta da rade, kako da rade. Već evo, stvarno, kroz nekakav prijateljski odnos, i evo, i dečki su, ne znam, i googlali i tako dalje, di sam igrao, da sam bio to u Splitu, pa sam bio, ne znam, na svakakvim, u nekim selekcijama i tako. I onda su kroz to, valjda, ne znam, pogledaju, vide, traže nekakav autoritet i onda pitaju kako je vama bilo, i kroz tako neku priču, stvarno, dečki su se, od onog prvog dana kad sam ih upoznao, potpuno su se promijenili. Promijenili. Na pozitivno, naravno. Čestitke na tome i tebi i dečkima. Hvala. I da li se ti vidiš u budućnosti u ovom poslu, ili je to samo nekakva trenutna ambicija, ili se stvarno vidiš? Pa dakle, prije svega, ja kad sam završavao fakultet, znao sam zašto idem, išto najviše zbog diplome, naravno, jer obožavam sport, cijeli život sam u sportu, pogotovo u nogometu, od 6. godine ga treniram. I kad sam znao koju licencu dobijem, odmah sam znao da ću usmjeriti nogomet. Iskreno, prije samog početka nisam razmišljao da ću voditi klince, odnosno bilo koje uzraste do, ne znam, ajmo reći, juniora.
Evo, stvarno nisam, nije da nisam htio, već iskreno to rade najkvalificiraniji ljudi, najpametniji ljudi i ljudi koji mogu, koji imaju volje i želje stvarno za to. Ja sam stvarno mislio da to neće biti dobro, ali evo, nakon 2-3 koliko već mjeseci sam tu, 4 mjeseca točnije, promijenio sam stav o tom, naravno. Iskreno imam želju i ambiciju da treniram veće kategorije jer, ne znam, puno je lakše raditi s takvim kategorijama, može se puno tog više napraviti, ovdje je još učenje i ovisite puno onom što su djeca radila prije vas. Dakle, ako djeca nisu naučila neke stvari, vi ih to morate učiti u ovim kategorijama, a to su već trebali naučiti, ne znam, sa 7-8 godina, to je teško povratiti, tako je. A kad dobijete nekako, ajmo reći, gotovog igrača sa 16-17 godina, tu se male stvari mogu promijeniti i oni su puno, puno ozbiljniji na utakmicama i tako dalje, tako dalje. Ali ovo je stvarno jako lijep posao i ja bi svima preporučio, mislim, meni je ovo najdraži sport, svako ima svoj, naravno. Ali, ne znam, i druženje, i priča, i zezancija, i utakmice, i kasnije večere, i stvarno je, ne znam, stvarno bi pohvalio svakog klinca i upravo bi pohvalio radom, jer vidi se da su počeli stvarno ulagati u omladinski pogon, dok sam ja bio tu, ono, dobro, to je bilo prije dosta godina, ali nije baš bilo tako. Sad je stvarno krenulo, ja mislim, prema bolje, koliko ja vidim. Ozbiljan projekt, to je veli vrh, znači da. Same pohvale za omladinski pogon, šta je nekako najveći cilj svih klubova? Je, pa po meni bi svaki klub trebao inicijativu imati na tom, dakle da... Najlakše je uzeti nekog gotovog igrača, uzeti ga iz nekog kluba, ali kad već imate kategorije, naprimjer imamo ovdje, ja mislim, kategorije i mlađih i starijih, i ne znam da li kadeta ima, ima juniora i glupo je sad ti juniori koji završavaju, naprimjer da ne mogu otići bar u seniore, bar 2-3 igrača, evo što naprimjer se dešavaju u prvoligaškim klubovima, to je, ne znam, dosta mojih prijatelja koji je posvetilo život nogometu kad su došli u taj prijelaz iz juniora u seniore, prestali su igrati jer nisu dobili nikakvu mogućnost, a cijeli život su ili u jednom klubu i trude se i gube vrijeme svoje dragocjeno. Neki su stavili i školu zbog tog i da im ne date priliku zbog, ne znam sad, tu su razne stvari zašto se to ne dešava. Prvo meni, pa onda isto tako svima ostalim, ali u takvom smo svijetu i svi znamo šta se dešava. Da, sad mi je drago, evo sad vidim stvarno u Istri kako su došli ovi Španjolci, da je to nekako bolja, po meni, puno bolja razina nego što je bilo kad sam ja završavao sa 17-18 godina u Istri. I sad kao igrač, pošto smo se malo za sad toga dotakli, kako si zadovoljan u seniorskoj ekipi i koliko ovaj trenerski posao tebi sad kao igrač u seniorskoj ekipi nekako pomaže ili te nekako još, ajmo reći, pozrelio kao igrača? Puno me pozrelio, stvarno mi je puno pomogao jer... Mislim, mislite da sve znate kad igrate nogomet, kasnije kad idete malo u neke dubioze, kad vidite kroz neke knjige, kroz neke treninge kako bi se šta moglo poboljšavati i tako dalje, onda probate prvo na ovu djecu prenijeti da vidite da li to stvarno tako ide, kad shvatite da to tako ide, onda pokušate i u seniorskom nogometu. Ja sam u Splitu dok sam bio igrao nogomet veliki i nisam imao, iskreno nisam bio toliko željan jer nešto mi se desilo prije još u Istri i onda sam rekao sebi da ću prestat, ali dobio sam ponudu, pitali su me da li bih htio pomoći ekipi, rekao sam naravno da jer kažem opet, volim nogomet, volim igrat i trudim se svaki put na svakom treningu što bolji bit i svo znanje koje pokušavam njima prenijeti da prenesem i u klub, odnosno u seniore. Neki neće poslušati, naravno jer sam, kao što ste rekli, 24 godine, tek sam sad došao u te vode, ali dobro, mislim, pokušavam najviše sebi pomoći. Kasnije, ako neko želi, zašto da ne? Naravno, uvijek će, neko će poslušati. Neko će poslušati, da, neko ne, ali sad, i stvarno, ne znam, dobro je stanje u klubu, samo što ne znam, puno je povreda u zadnjih, evo, ja sam se sam povrijedio prije 2 mjeseca, još me to koljeno muče, evo sad me prije par tjedana me prestalo bolit i sad sam opet falio protiv Novalje, opet mi se nešto upalilo, nekakav mišić, odnosno zadnja loža i opet klub ulaže u to da imamo fizioterapeuta koji dolazi ovdje 2-3 puta tjedno, odnosno koliko mi to želimo i stvarno po meni se radi dobro, samo što je odaziv igrača mali za seniorski nogomet i za četvrtu ligu. To bi se trebalo nekako poboljšati, ali kažem, ozljede su uzele svoj danak i tu nije ni kriv trener, niti uprava, niti niko drugi. Sad, da li je to zbog terena, da li je to zbog nekih drugih stvari, ja ne želim ulaziti u to, ali naravno, mislim da bi se... Možda većina igrača radi u privatnim poslovima, uz taj nogomet, a u ovoj razini je ipak napravljena prvoj županijskoj prijašnjoj pojačani treninzi. Pojačani su treninzi i imate ta gostovanja
gdje izgubite gotovo čitav dan i zamislite kad neko radi od, ne znam, 8 do 4, evo ja isto sad radim od 7 do 3 svaki dan, dođem ovdje oko 4, 4.15 budem, nekad imam ove najmlađe, znači u 7, poslije tog imam njih, odnosno mlađe pionire i poslije njih imam senior, znači ja bi došao kući s posla oko 3, 3.5, jeo bi nešto na brzinu i došao bi ovdje, bio bi do nekih 8.5, 9 sati na večer. I čitav dan mi ode i onda dođete, na primjer, kad želite tu subotu, nedjelju iskoristiti, desi vam se da idete u Novalju, desi vam se da idete u Gospić, gdje god izgubite čitav dan, onda vam ostaje samo nedjelja i dosta igrača to ne želi raditi. I mislim, ja to sve shvaćam jer neko želi imati slobodan vikend. I svaki čovjek ima ambicije, mi za tebe vidimo da imaš ambicije i da se vidiš u potpunosti i sa mladima i sa seniorima u ovom terenu i želimo ti puno sreće, naravno i zdravlje, da nemaš problema sa ozljedama u budućnosti i da uspiješ u svojim ciljevima i ambicijama koje si uvijek sanjao. Hvala puno. Sretno dalje. Hvala, također. Da se ne bi stalo samo na odličnim rezultatima, uprava kluba ulaže velike napore osigurati djeci i cjeloživotna sjećanja. Tako će za uskršnje praznike kategorija U13 sudjelovati na prestižnom KOM Mi turniru. Vodstvo kluba ponosi se i činjenicom da su uz pomoć roditelja ove zime uspjeli osigurati trodnevne pripreme za starije pionire u Delnicama i da su rad u omladinskom pogonu dodatno pojačali sa trenerom za individualni rad te trenerom golmana. Sve to, dakle, ukazuje na sustavni rad razvijanja mladih igrača, od kojih su neki poput Marka Cukona u reprezentaciji Hrvatske, a neki poput Noela Bodetića sada i u širom kadru seniora prvoligaša NK Rijeke. Kako to nažalost i biva, niti NK Veli Vrh nije pošteđen ograničavajućih faktora bez kojih bi napredak svih kategorija bio kudikamo bolji. Tako je za prihod većeg broja djece i danje usavršavanje omladinskog pogona neophodno pomoćno igralište. U tom kontekstu treba istaknuti kako je upravljačka struktura kluba od prvog dana zacrtala jasne planove. Poboljšanje infrastrukture apsolutni je prioritet koji bi, kažu, pomogao ne samo djeci ovog kluba, nego i sportu i zdravlju građana u cjelini. Tako je 2020. nova rasveta omogućila treniranje i u večernjim satima, dodane su nove klupe za pričuvne igrače, napravljen je semafor te kućice za snimanje. Buduće aktivnosti oko infrastrukture će uključivati pronalazak rješenja za pomoćno igralište i klupske prostorije, a istovremeno se poduzimaju koraci za kadrovska pojačanja u izvršnim tijelima kluba. O samim planovima i budućnosti kluba popričali smo i s predsjednikom Perom Plavšićem, a što ono svemu ima za reći, poslušajte u nastavku. Evo, dragi gledatelji, nalazimo se na tribini Tivolija, stadiona NK Velog Vrha, sa predsjednikom Perom Plavšićem. Evo, predsjedniče, drago nam je da smo tu s vama u ovoj trećoj proljetnoj emisiji. Kako bi rezimirali nekako dosadašnji dio ove sezone tu na Velom Vrhu? Pozdrav vašim gledateljima i svim našim Montegrandinima. Pa da ste me pitali prije tjedan dana kakva je situacija, rekao bi da je loša. Međutim, sada poslije ove, govorimo o seniorima, pobjede protiv Klane u prošlu subotu, sada je dosta situacija u klubu i oko kluba dosta pozitivna. Definitivno, kada ovako bitnu utakmicu na tako zgusnutoj tablici pobijedite, svaka utakmica u biti ove ligi je nekakav derbi jer je jako mala razlika između prvog i zadnjeg i svaka pobjeda vas jako puno pogura da osjećate da možete biti u vrhu, a svaki poraz da se bojite ispadanja. Jeste. Pa sa sportske strane priče, liga je vrlo zanimljiva i ovo što ste rekli, dakle od zadnjeg do trećeg mjesta je 2-3 boda razlike i to je za ovu ligu pozitivno, posebno stoga što smo mi prvi put ove godine u ovoj ligi i za nas je ovo veliko iskustvo i uživamo, mogu vam reći. I nadamo se da ćemo u skoroj budućnosti u narednim utakmicama napraviti dobre rezultate i da ćemo biti zadovoljni. Da ćete napraviti iskorak ka... Tako je. Koji bi bio nekakav cilj vaš na tablici do kraja sezone? Nema skrivanja. Naš cilj je bio između trećeg i petog mjesta i on ostaje i dalje bez obzira što se dogodilo. Mi imamo jednu mladu ekipu, imamo dobar trenerski dvojac na čelu sa Darkom Busarom, dobro se radi, atmosfera u klubu dobra. Radujemo se svakoj sljedećoj utakmici, pa tako i ovoj naredne subote u Otočcu. Znači u Otočcu se sada sljedeće kolo, to smo sa svima do sada razgovarali, pa i s vama, kolika je razlika nekako bodovno i psihički igrati doma ili vani?
Pa ja ne mislim da je, jer imam neke godine iskustva u sportu i nogometu, ne mislim da je neka posebna razlika. Ako gledate svjetske momčadi, Liverpool i ostali igraju vani doma i manje više isto. Međutim, u glavama naših mladih igrača, naravno, sigurno da postoji određena razlika. Ako bi pogledali nekakvu kvalitetu, znači godinama ste tu u prvoj županijskoj ligi u samom vrhu bili, konačno ste napravili taj iskorak, sad ste tu u toj četvrtoj ligi. Koja je razlika igrački po kvaliteti, a koja je financijski? U prvoj županijskoj ligi, da se niko ne uvrijedi od naših prijatelja s kojima smo mi igrali i nastupali, je nekoliko klubova u prvih 5-6 je određena kvaliteta, pa imate srednji dio i onaj dio koji ne može. Ovdje vam je, kad vidite rezultate, svatko svakoga može pobijediti. Što bih ja pohvalio, ja sam ponosan da igram ovu četvrtu ligu, zato što je ovdje puno više fair i korektne borbe na terenu i dobrog suđenja i kvalitetnijeg odnosa među klubovima i ja sam jako, jako zadovoljan nastupom ovog liga. Onda bi prešli na pitanje o infrastrukturi. Vaš teren naprema većini istarskih terena izgleda jako dobro, ali imate samo taj jedan teren i za pohvale da na ovom jednom terenu on ovako dobro izgleda bez obzira što svi uzrasti igraju na njemu, pohvale za to, ali nešto o tome koliko vam treba za budućnost, da li je ovo dovoljno ili puno više treba od ovoga? Naravno da nije. Nemamo se tu šta skrivati. Znači, mi smo zahvalni Pula Sportu koji održava stadion naš i on jeste, kako ste rekli, dosta dobar. No, međutim, mi imamo tu, ako bi računali sve naše uzraste, odnosno i seniore, sve skupa zajedno sa Štinjanom gdje smo u koaliciji kao klub, imamo preko 120-130 djece koje ovdje treniraju i to je nama malo. Znači, vi uz ovaj teren definitivno zahtijevate da imate, odnosno želite ga imati otvoreno još jedan teren minimalno koji će pokriti sve ove dečke koji igraju od najmanjih do ovih najstarijih. Jeste. Pulska javnost sigurno zna, mi smo imali neke akcije javno gdje smo govorili. Mi planiramo ovdje gdje sad mi sjedimo s naše desne strane, postoje idejni projekti koje smo mi pripremili natrag 2-3 godine da napravimo jedan kvalitetan teren sa prirodnom travom koji bi bio glavni trener za takmičenje, a sa naše lijeve strane bi mi napravili jedan malo manji teren, poligon, cirka nekih 45 metara širine, 47 puta 100, gdje bi naše generacije trenirale. Teren malo izvan grada, ipak se tu stvara nekakva obitelj i neka cjelina puno lakše nego u centru grada ili u nekom kvartu gdje je teren i neki klub. Nekako se to osjeća da je tu opuštenije, kao neko selo. Da, dobro ste rekli, selo u gradu, a zapravo tu smo na domak 500 metara, 600 od arene, znači mislim da ima ogroman potencijal. Ja kada sam došao u klub prije 4 godine, otprilike sad ne točno, nakon godinu dana odmah sam vidio da je to, živim tu 30 godina, odmah sam vidio da je to ogroman potencijal gdje tim možemo graditi. Znači sve ide dobro, gledajte, ide sporo, nekad je i do nas, nekad je do nekih drugih, međutim sve je to proces. Sad ćemo ići na jednu temu onako koja je možda na prvu, pošto je ova emisija o istarskom nogometu čudna, ali Dani Olmo, znamo svi koji je igrač koji je u Dinamu ponikao, Španjolac koji je sada jedan od najboljih mladih igrača svijeta, on je debitirao upravo tu za seniorsku ekipu Dinama protiv vas u kupu i kakva je to utakmica za ovaj klub i doživljaj cijeli i koliko je to podiglo atmosferu u ovom klubu, ako možemo nešto se prisjetiti o tom povijesnom. Puno, gledajte, ja sam u to doba bio u Americi, nisam bio ovdje, falila su mi 2 dana da dođem, nisam mogao zbog leta koji je bio bukiran, no međutim svi naši ljudi u klubu koji su bili ovdje i koji su i dan danas u klubu, to smatraju i svi, to je činjenica najvećim uspjehom ovdje. Znači, Veli Vrh je
doživio takav jedan, ne znam, uzlet i poslije toga, recimo, mi se s tim ponosimo i ja vjerujem da će u budućnosti sigurno biti isto tako dobrih utakmica, da li u nekakvim kup natjecanjima ili nekakvim drugim, ja sam siguran, ali sigurno da je utakmica sa Dinamom potaknula i strukturu ljudi koji su bili tada u klubu i poslije kada sam ja i moja nova garnitura došla, sigurno da je to jedan poriv da se malo bolje radi, razvija i zato se živi i to je sigurno jedan veliki, veliki input da idemo dalje. Vi kao jedan od bolje stojećih što se tiče ranga istarskih klubova, imate neku poruku za ove niže ligaše koji, pogotovo ovi koji završe prvi i imaju veliki strah otići u ligu gore, kad već pogledamo to, da li se slažete da bi možda trebalo postrožiti nekakve kazne ili mjere za te klubove koji budu prvi, a na kraju ne žele ući u rang više, nešto u tom da. Smjeru? Da, pričam o tome godinama. Dakle, ja ne znam što znači sportski ako želite biti prvi da ne idete u veći rang. To za mene ne znači ništa. Međutim, koliko ja sada čujem, mnogi klubovi se bude. Gledajte, nemojte misliti da mi ovdje isto u klubu određeni nismo imali otpore u okruženju da zašto idemo u četvrtu ligu, nećemo moći. Ja sam bio zadnju utakmicu sa momčadi u Novalji. Vjerujte mi da smo imali jednu fantastičnu priču, izgubili smo utakmicu, nesretno smo izgubili, ali ništa se nije dogodilo. Znači, putovali smo 5-6 sati, otišli smo dolje, odigrali utakmicu, sve je bilo krasno i bajno. Znači, ništa se nije dogodilo. Bauk od nepoznatog nosi strahove da što će biti. Ništa se neće dogoditi. Igrali prvu ligu ili igrali četvrtu ligu, isti vam je vrag. Znači, 11 dečki s jedne strane, druge strane, ne veze. Da li samo imate ljude oko kluba koji će sve to organizirati i novce zaplatiti, to je jedina razlika. Znači, vjerujte mi, sve što ste prema većem rangu, bolji se nogomet igra, bolje je suđenje, bolje je okruženje i dosta je slika oko svega toga kvalitetnija. Dakle, podržavate svaki... Apsolutno, apsolutno, apsolutno. Eto, tako poručuje gospodin Plavšić svim klubovima da rastu iz ovih najnižih liga, pa ćemo mi tako vama zaželjeti da i vi rastete do kraja ove sezone, a naravno i u buduće kako u terenu, tako i izvan njega. I želimo vam svu sreću i puno zdravlja u ovoj sezoni i u budućnosti. Hvala vam lijepo i pozdrav još jednom vašim gledateljima. Hvala nam je drago. Ćao bu. Slušajući sve ove sjajne planove, nismo propustili primijetiti niti odličnu atmosferu u klubu. Djeca na treninzima zaista uživaju, a potvrđuju nam to i naši sugovornici. Ideja, kažu, nije od djece stvoriti profesionalce, već usaditi im pozitivne vrijednosti sporta i olimpijski duh. Takav stav izgleda u potpunosti urodio plodom. Nakon odličnih nastupa seniora i mlađih dobnih kategorija, klub se danas orijentira pronalasku kvalitetnih trenera i radu na njihovom daljem usavršavanju. Budući da su nekad veliki planovi danas postali stvarnost, vjerujemo kako ćemo za nekoliko godina ponovno vratiti se na ovo mjesto i ispričati neku novu, još uspješniju sportsku priču. Yeah.
Ja vas ovaj centra neđu koji gledam, tamo ćete nas kući sigurno 100%. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne epizode Corner. Nadam se da ste uživali. Zapratite našu stranicu, te nemojte zaboraviti glasiti za gol tjedna. Vidimo se za 7 dana. Lijep pozdrav!